Napuniti dvoranu na predstavljanju knjige danas uspjeva samo rijetkim piscima. 14-godišnjoj Lani Lončar to je pošlo za rukom. Svi učenici iz njezina 8A, o čim zgodama i nezgodama knjiga govori, ali i drugi učenici Slavonsko-brodske osnovne škole Ivan Goran Kovačić došli su je poduprijeti. A tinejdžerske frke o kojima Lana piše uvijek su jednake. Najviše su to za ljubave, te školske simpatije, da li se nekom sviđam, ali tako. Pa ta neka izdana prijateljstva nekome, kada nekome toliko vjeruješ i onda ti on zabije nož u leđa, onda ta razočaranja. Dakle, sve sam u knjigu pisala. Iako ljubiteljica bajki Ivane Brlić-Mažuranić u svojim razmišljanjima, Lana je vrlo realna. Ne smatram se nekom posebnom književnicom, želim samo pokazati drugima da učenice da to mogu, samo je potrebna želja i volja. Budući da je ta književnost malo izostavljena u Hrvatskoj, dakle, koga god pitam voli li čitati ili pisati, uvijek je odgovor bio ne, nažalost. I želim da tih učenika bude što više koji žele to pisati da potakne tu književnost. Lana je i uspješna rukometašica, ali kaže nam da svoju budućnost ipak sve jasnije vidi u svijetu knjiga. Nove ideje koje želi prenijeti na papir već joj se motaju po glavi.